Da, evo, znači, ovo će biti prvo predavanje koje je vezano uz taj neki urbanistički, arhitektonski razvitak i nasljeđe vezano uz našu riječku luku. A ovo prvo predavanje, bez obzira što nosi naslov da je riječ o staroj riječkoj luci u ušću Riječine, a ovo drugo će biti posvećeno luci ispred grada, odnosno imat će jedan podnaslov Grad okrenut moru. Ta podjela koju sam napravila između jednog i drugog predavanja nije baš striktno kronološka, nije mogla biti baš tako vezana uz vrijeme, koliko je vezana uz prostor. Tako da danas ću možda nešto reći i vezano uz onaj razvoj luke koja će biti ispred grada, kao što ću i sljedeći put možda nešto reći vezano uz ovu luku. Zato jer ova slika koju vidite možda najbolje ilustrira kako su te dvije luke funkcionirale i kako su postojale paralelno jedan veliki dio godina, odnosno stoljeća. Činjenica je da je ovo bila prva luka, međutim ovo što vidite na slici, to je negdje jedna fotografija sa prijelaza stoljeća koja nam pokazuje vrlo živi promet još u ovoj staroj riječkoj luci, znači baš u Mrtvom kanalu, u doba kada je vrlo aktivna ta naša nova luka koja se nalazila pred gradom. Međutim, da krenemo od početka, znači kako je bilo u prapovijesti i kako je bilo u antici. Nekako zorno bi trebala prikazivati ova slika, odnosno ovaj plan koji je sačinjen negdje u prvoj polovici 20. stoljeća i napravio da je Guido de Poli, povjesničar i geograf. Naime, mi jako malo imamo grafičkih prikaza koji nam svjedoče o tome kako je i grad i luka kako su izgledali sve negdje do 16. stoljeća i ovo je nešto što predstavlja jednu rekonstrukciju izgleda našega grada u doba antike. Što je bilo u razdoblju prije toga, znači to je razdoblje prepovijesti, kada je ovdje Liburnija, kada su tu indijska plemena, odnosno Liburni, koji su bili poznati kao vrsni pomorci, možemo samo nagađati, ali možemo pretpostaviti da su oni isto tako koristili, kao što se i kasnije koristila, to ušće rijeke Riječine za svoju luku. Negdje nam je zapisano da u 2. stoljeću prije nove ere postoje tu stalni pomorski putevi, isto tako rijeka je na Jantarskom putu koji vodi prema Baltiku, tako da možemo nekako sa velikom sigurnošću reći da ono što se dešava u antici, da je već prije toga bilo prisutno i predantičko razdoblje. U antici tu se razvija sa ove desne obale Riječine, zapravo na poluotoku razvija se municipi, odnosno gradsko naselje Tarsatika. I tu je de Poli pokazao kako je njegovo mišljenje, kako je ta Tarsatika izgledala i vidimo da ima potpuno pravilan plan. Većina povjesničara se međutim slaže da to nije bilo baš tako i da Tarsatika je imala jednu unutarnju strukturu koja je bila pravilna i koja odražava taj klasični rimski urbanizam, međutim vanjska struktura nije bila pravilna i zapravo se podudara sa onom strukturom koju ćemo kasnije vidjeti u srednjem vijeku, jer su srednjovjekovni zidovi, odnosno zidine, taj vanjski obris grada, sagrađeni na onima koji su vjerovatno postojali u potpunosti još u doba antike. Međutim, ono što je de Poli vjerovatno dobro pretpostavio, to je bila ta širina Riječine, odnosno širina nekadašnje luke. Pa s obzirom da su preklopljene karte onoga što je rijeka danas ili što je bila u njegovo doba i ova nova karta koja nam pokazuje kako je izgledala Riječina u kojoj se nalazila i luka u doba Rima, onda možemo vidjeti koliko je to bila Riječina puno šira, dakle to korito negdje u ovome donjem dijelu, znači gdje se nalazi grad, je bilo jedno 3 puta šire nego što je danas, znači negdje 150 metara širine, a u ovom gornjem dijelu gdje je zapravo bila glavna luka, a to je područje je Školjić, a zapravo je otprilike negdje gdje je ulaz u današnju tvornicu papira, to je bilo čak 4 ili 5 puta šire. Tako da možemo reći da možda jedno i 300 metara je bila širina Riječine u ovome prostoru gdje se nalazila luka. Iznad toga na Trsatu, ne znam, bili ste na Trsatu pa ste vidjeli dolje, kada pogledate dolje Riječinu i Zvir,
kako je dobar pogled i dobra kontrola se može imati sa te točke. Pored se nalazila jedno utvrđenje, rimska kula, i onda su mogli odozgora dobro kontrolirati što se dešava u toj luci. Kako je bila luka? Da li ona bila obzidana? Da li je možda bila učvršćena drvenim klupcima? O tome nemamo nikakve saznanja. Tako da možemo samo pretpostaviti. Ja mislim da je vjerovatno bila, barem jedan dio luke bio učvršćen, slično kao što je bila luka u Saloni, i to sa drvenim klupcima. Što se desilo sa Tersatikom, kako nastaje grad nakon propasti Terstatike, to je zapravo jedno dosta i nepoznato područje, međutim prve nekakve informacije o gradu imamo tek negdje u 13. stoljeću. Nikakvih grafičkih prikaza iz srednjeg vijeka, iz ranog srednjeg vijeka pa i kasnije nemamo, nego tek u 16. stoljeću. Ovo su neki prikazi koji su dosta i poznati, kako je izgledao grad u to doba, međutim dosta vjerno odražavaju i ono kako je grad izgledao ranije, vjerovatno u srednjem vijeku i kasnije u renesansi. Koja je bila razlika u odnosu na antičko razdoblje? Dakle, grad je opasan zidinama, postoji kule koje su kasnije rađene, te zidine koje vidite su nastale na rimskim temeljima, znači na mjestu gdje su nekad bile rimske zidine, a kule su nastale postupno. Da grad ima taj jedan tipičan srednjovjekovni oblik da mora biti utvrđeni grad, to je bilo logično zato jer je bilo puno neprijateljstva, pogotovo s mora, sve od Venecije, koja je glavna metropola toga doba i koja kontrolira Jadran. I Venecija je prisutna svugdje u okolici rijeke, u ovim najbližim otocima i sl. Tako da je tu postojala stalna opasnost sa mora, isto tako tada, a i kasnije opasnost od Turaka sa kopna. Tako da je grad morao biti utvrđen. Ovo što je prikazano u ovim slikama nije u potpunosti baš na svim prikazima točno. Točno je da je grad bio utvrđen, točno je da je postojao jarak koji je bio kopan oko grada, međutim nije točno ono što vidite na ovim lijevim prikazima da je kanal postojao sa vodom na svim dijelovima. On je postao na jednom dijelu, ovom sjevernom dijelu grada, zato je tu teče potok Lešnjak. Postoji jedan rukavac iz riječine koji je išao uz ovu istočnu stranu, isto tako pred južnu stranu, i onda je negdje tu na jugozapadnom dijelu išao u more. I to je ono što je utvrđeno. Međutim, to nam znači da ono što je nekad bio poluotok u antici, u srednjem vijeku, u renesansi pa i kasnije će postati otok, jer zapravo je ovo sve odvojeno od samoga grada. I na tom otoku se nešto dešava. Znači, to je prostor koji će pripadati luci. Luka je i dalje u riječini. Premda ovdje ne vidimo brodove da su prikazani, će biti recimo prikazani malo kasnije. Ovdje vidimo na ovom Klobučarićevom prikazu da su brodovi prikazani ušću riječine. Ali vidimo na ovom prikazu da postoji jedan pomorski promet, da tu postoje veliki brodovi koji su ispred grada, koji ili ulaze u tu luku u to još uvijek široko ušće riječine, ili se sidre, odnosno pristaju ovdje kod ovog drvenog ata koji se nalazi na južnoj strani, ili pak postoji komunikacija manjim nekim brodicama između tih većih brodova i samoga grada. Ovdje u ovoj zoni su brodogradilišta, tako da ništa vezano uz neke druge djelatnosti neće biti izvan grada, sve drugo se nalazi u gradu, ali brodogradilišta se nalaze tu. Mostova nema u ovo doba, međutim postoji skela, vjerovatno je postojala u doba antike, i ona je prikazana ovdje na ovoj slici od Klobučarića, znači postoji jedan pristan koji se nalazi ovdje blizu ove kule Svete Marije, i tu je skela i skelar koji onda prevozi putnike i robu na drugu stranu riječine, a spominje se ta skela i neke koncesije koje se dodjeljuju još i u statutu grada Rijeke iz 1530. godine. Što će biti kasnije, ovo nam već 17. stoljeće, kasnije će se desiti ta promjena da će riječina biti premoštena. Tako da na ovom prvom prikazu koji vidimo 1625. godine već je prikazan most. Taj prvi most, to je bio tako naziva se Knežićev most, a njega je dao sagraditi Gašpar Knezić, koji je bio gradski sudac i živio je tu u neposrednoj blizini riječke luke, i taj most se nalazio dosta južno, nalazio se u neposrednoj blizini Sokol kule. Dakle, nešto malo sjevernije nego što nam je danas ovaj pješački most koji imamo, koji je izgrađen nedavno, odnosno
2001. godine. Ono što se dešava dalje sa Riječinom i sa tim prostorom koji smo vidjeli da je u srednjem vijeku bio nešto veći nego što je bio u antici, to je da negdje od 14. stoljeća, a pogotovo 15. i 16. stoljeća, biti će sve veći nanosi rijenke. I onda će se ovaj prostor koji je ispred grada, koji je tu između Riječine i ovog jugoistočnog dijela grada, odnosno Sokol Kule, stalno povećavati. Naime, postojalo jedno jezero na Grobničkom polju i onda je bio potres negdje 1511. godine i provalila se je brana i onda je voda iz tog jezera provalila zapravo u korito Riječine, nanoseći jako veliku količinu šljunka, mulja i tako dalje. I nakon toga je to zatrpavanje samog korita Riječine isto tako nanosi uglavnom sa ove zapadne strane, uz ušće su bili sve veći i sve učestali. Tako da će se ovo stalno, to naplavno područje stalno povećavati. Ovdje vidimo prikaz George Genova iz 1671. godine koji nam dosta vjerno opisuje, dakle prikazuje ono kako je grad izgledao. Vidimo da grad je relativno i malen, gušća izgradnja je negdje u ovom južnom dijelu i veliki dijelovi grada nisu izgrađeni, nisu naseljeni niti izgrađeni. A ovdje na ovom prednjem dijelu nalaze se brodogradilišta, nalazi se gradska loža, nalazi se mesnica. I tu su dvije gostionice. Jedna je sa ove istočne strane, a druga je sa ove zapadne strane uz Riječinu, malo južnije od mosta. I piše da su to gostionice u kojima se skupljaju uskoci. Uskoci su inače bili u dobrim vezama sa Rijekom, u lošim vezama sa Venecijom. I ondje možete vidjeti, ne znam koliko se vidi, čak jednog konjanika koji ide iz brodogradilišta prema toj gostionici. Ucrtanog zapravo su stenski uskoci samo isključivo sa riječkih navoza imali svoje brodove. Ono što se može vidjeti još ovdje je da postoje tu sidreni manji brodovi, da su veći brodovi ispred ovog južnog dijela jer oni nisu mogli ulaziti u Riječinu i da se ne može doći skroz do mosta, zato jer tu na jednom dijelu postoji lanac. To je bio jedan prijedlog koji je prije došao od jednog carinskog službenika da se postavi lanac tako da svako baš ne može ulaziti u luku. S desne strane je prikazana Zora. Inače na ovom prikazu Genova je nekako davno sugerirati da je ta Riječina dosta nemirna. Vidi se ovdje to grafički to tako prikazano, međutim na ovom desnom prikazu je Riječina prikazana kao jedna mirna rijeka koja je vrlo sigurna i ta luka u Riječini da je vrlo sigurna. I prikazana je sa jako velikim brodovima u samome ušću. Inače je to dosta jedan idealizirani prikaz i pitanje koliko oni nisu vjerno prikazani u odnosu na vrijeme kada nastaju ovi planovi. Zato ovi mostovi zapravo prikazuju ovaj ovdje Knežnički most, koji je međutim bio svega 30 godina postojao na tome mjestu, nakon čega to je bio drveni most, koji je bio dosta slabo građen, nakon čega ga je odnijela ulica, tako da od doba kada su ovi prikazi crtani, već postoji drugi most, a ovaj most više ne postoji. Tako da je pitanje kako je bio predložak za ovo što je tu nacrtano.